Hrvatskim obvodom, najavili smo da ćemo i u gradu Rijeci i u Primorsko-goranskoj županiji izići sa ozbiljnim kandidatima, odnosno kandidatinjom. Vrijeme je pokazalo da je tako i tada smo naglasili da HDZ želi ostvariti pobjedu i u gradu Rijeci i u Primorsko-goranskoj županiji. I na toj poziciji čvrsto stojimo i danas i uvjereni smo da naš kandidat Istrin Starić za grad Rijeku i naša kandidatkinja Maja Burić za Primorsko-goransku županiju imaju velike izglede postati gradonačelnicom županica u ovom gradu i ovom županiji. Stranka je u vrlo dobroj formi, obilazim Hrvatsku, ovo je već drugi krug obilazaka i moram reći da od sredina u kojima jesam, Rijeka i Primorsko-goranska županija spadaju one gdje stranka zaista ubrzano raste i prema istraživanjima, ali i prema sveukupnom ozračju koje vlada među našim članstvom, među našim članicama i članovima. I ova današnja press konferencija ima isto tako za cilj pokazati da je HDZ-u itekako stalo i do grada Rijeke i do Primorsko-goranske županije, ali naravno i do svih gradova i općina u kojima nas imali sada na poziciju upravljanja, a naravno borit ćemo se i u ostalim općinama i gradovima da ugrozimo ozbiljno naše konkurente. Kolega Butković je kazao da je došlo vrijeme za promjene i mi isto tako iz središnjice Hrvatske demokratske zajednice, analizirajući situaciju, smatramo da je došlo vrijeme za promjene, posebno u gradu Rijeci, posebno u Primorsko-goranskoj županiji, gdje je i gradonačelnik i župan pokazuju određene znakove umora, određene znakove nervoze. Mislim da dolazi vrijeme ipak za mlađe kandidatkinje i kandidate, za ljude koji bolje korespondiraju sa vremenom u kojem živimo. I iz tog razloga još jednom ponavljam, i Kristijan i Majda imat će ovdje velike izglede za pobjedu i isto tako čvrstu potporu nas koji vodimo Hrvatsku demokratsku. Cilj koji si je HDZ zadao u ovim izborima je taj da bude najjača politička stranka, da osvojimo najveći broj županija, gradova i općina i u Primorsko-goranskoj županiji, sada ih imamo 36-12, naši cilj da ih bude više i da je u ovoj županiji HDZ bude najjača politička stranka. Ovdje, evo, danas se dogodilo da je s nama i ministar Tomislav Ćorić, ovdje su Gajin Kapelin i Jovi Zuković, dakle naši ministri koji dolaze s ovog područja, saborski zastupnici, Borić i Klarić, tako da je ovo jedna jaka ekipa koja će u idućih mjeseci nešto više dana učiniti sve kako bi HDZ preuzeo odgovornost za ovo područje, ali ne zbog HDZ-a, nego zbog građanki i građana grada Rijeke, županije i svih općina. Thank you.